Dobar dan svima. Tema današnjeg webinara je kako postati wellness menadžer ili kako postati poduzetnik ili voditelj wellnessa, salona za masažu ili kozmetičku njegu. Ja sam Jelica Popić, ravnateljica sam učilišta Lovran. Učilište Lovran je privatna škola za medicinska i wellness zanimanja. Osnovani smo 2004. godine. Ja sam ujedno i doktor medicine, nastavnik sam, predajem što se tiče medicinskih specijalizacija. Specijalizirala sam područje psihoterapije. Poduzetnik sam još od 1995. godine i eto pokrenula sam prvi wellness u Hrvatskoj 2000. godine u Opatiji. Što se tiče današnje teme, znači pričat ćemo kako pokrenuti obrt, tvrtku u sektoru osobnih usluga, zapravo kako otvoriti wellness, salon za masažu, salon za kozmetičku njegu, kako započeti, koristiti potpore Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, o tome zašto i kako napisati poslovni plan, a naravno i o tome kako uspješno voditi wellness ili salon za masažu ili kozmetičku njegu i istovremeno što ćete naučiti, kako ćete naučiti na edukaciji za wellness menadžera ili voditelja wellnessa u našoj školi u učilištu Lovran. Što se tiče pokretanja, ja preporučam da svakako istražite mogućnost dobivanja potpore od Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Znači postoji mogućnost da dobijete otprilike 80 pa čak i do 110.000 kuna ako se odlučite postati privatnikom, bez obzira da li otvarate obrt ili tvrtku, kažem opet u sektoru osobnih usluga, a isto tako i turizma, jer wellness uslugu, odnosno wellness usluge se, kad govorimo o poslovnom obliku, najčešće pružaju u okviru obrta ili tvrtke, a isto tako u okviru turističkog, odnosno turističko-ugostiteljskog objekta. Što se tiče Zavoda za zapošljavanje, postoji jedan osnovni uvjet da dođete do potpore, a to je da ste nezaposleni, a sljedeći uvjet je naravno pisanje poslovnog plana. Znači, kako izraditi poslovni plan? To je naravno tema i predavanja, odnosno edukacije na programu za wellness menadžera, ali evo želim vas posjetiti da kod pisanja poslovnog plana prva i osnovna stvar je napisati, odnosno definirati svoj proizvod, u ovom slučaju uslugu, a da bi to napravili, i to se ujedno traži u poslovnom planu, trebate dobro istražiti konkurenciju. Kada istražujete konkurenciju, mislim da je važno odmah misliti, pomisliti, promisliti i napisati po čemu se vi to želite i možete razlikovati od drugih. Znači, od vaše konkurencije, to je ona tema u čemu smo konkurentniji i drugačiji od drugih. Pri istraživanju konkurencije dobro je da istražujete cijene, jer je u sklopu poslovnog plana vas čeka i zapravo izrada plana prihoda i troškova, a plan prihoda se naravno temelji na vrsti usluge, na cijeni te usluge, i zbog toga kažem, inače se i cijene određuju, uvijek se uzimaju u obzir i cijene konkurencije. Tijekom pisanja poslovnog plana, upravo zbog troškova koje vam trebaju već u fazi investicije, odnosno otvaranja vašeg salona ili wellnessa, nužno je napraviti i popis troškova investicije koje će vam svakako poslije dobro doći kada planirate nabavu, a ujedno su i ti troškovi 50% otprilike
moguće ih je povratiti kroz ovu potporu. Da bi te troškove opravdali, svakako morat ćete ih opravdati, trebate sačuvati, odnosno pribaviti račune za kupljenu opremu, za kupljene proizvode ili eventualno za edukacije koje planirate pohađati, jer i one su također predmet potpore. Vaš poslovni plan je naravno detaljniji i u nekoliko kompleksniji od ovoga što sam tu napisala, ali u svakom slučaju nekako uvijek završava i s tim procjenom znači dobiti pa čak i gubitka, što nije za ne očekivati bar u prvoj godini poslovanja. Znači, to bi bilo ukratko o tome šta vas očekuje ukoliko se prijavite za potpore od Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i otprilike šta vas čeka pri pisanju poslovnog plana. Naravno da je tema i predmet tijekom školovanja na programu za wellness menadžera također pisanje poslovnog plana. Naravno da vam u tome pomažemo i da to može biti i tema vašeg završnog rada ili seminarskog rada tijekom školovanja, a isto tako da možemo vam ustupiti uvid u veći broj poslovnih planova koji su upravo naši učenici, odnosno završeni učenici tijekom školovanja pripremali, a isto tako su im prošli kod traženja potpora za samozapošljavanje. Što se tiče osobina, znači prije nego što se odlučite ili ukoliko ste se već odlučili da postanete poduzetnik, kako se kaže da zaplovite u poduzetničke vode, trebate biti svjesni toga da trebate stručna znanja i vještine i da je dobrodošlo uvijek iskustvo. Zapravo, zašto se ljudi odlučuju postati poduzetnikom ili voditeljem wellnessa? Prije svega, većina od njih razmišlja da želi raditi za sebe ili da želi voditi druge. Osim stručnih znanja, znači u ovom sektoru i u ovom području, većinom se to odnosi na usluge poput usluga raznih vrsta masaža, kozmetičke njege, ili ste možda trener, ili ste možda kineziolog, ili fizioterapeut, kozmetičarka, wellness terapeut. Za uspješno otvaranje, vođenje i uspjeh vašeg poduzetničkog pokreta nužna su vam i poduzetnička, odnosno menadžerska znanja i vještine. Što se tiče tih znanja, možemo ih grupirati evo ovih nekoliko osnovnih skupina, znači da bi jedan wellness ili kozmetički salon ili jedan studio, salon za masažu uspješno poslovao, trebaju vam organizacijska znanja i vještine vođenja, znanja iz područja financija, marketinga, posebno promocije, zatim vam trebaju znanja iz područja kvalitete i naravno znanja vezana za zakonske propise u sektoru u kojem poslujete. Što se tiče upravljanja u fazi poslovanja, bez obzira na sve talente, na veliku volju, želju da budete poduzetnik ili voditelj, nije sve u tom talentu i u toj volji. Bilo da se odlučite otvoriti nešto svoje ili u tom poslu biti sami ili zaposliti druge djelatnike, vrlo je korisno imati znanja i vještine o kojima sam pričala u prethodnim slajdovima, pa da ne kažem i neophodno. Ono što vam može još pomoći tijekom školovanja, odnosno edukacije na programu za wellness menadžera, je svakako i okruženje za učenje i za razvoj. Znači, govorim o drugim polaznicima s kojima studirate, s kojima se školujete, i mislim da je to jedno ne samo iskustvo, nego i jedna veza, odnos koji zadržavate i nakon školovanja. Što se tiče našeg programa za wellness menadžera,
ili voditelja wellnessa ili salona za masažu. Nastava počinje 25. studenoga 2022. godine, znači uskoro. Što ćete naučiti tijekom školovanja? Počet ćemo naravno sa predavanjima o tome što je wellness i o svim programima wellnessa, znači počevši od masaža, kozmetičke njege, vodenih programa, sauna, bazena, programa za rekreaciju, za opuštanje, programa vezanih za zdravu prehranu. Naravno da bi upoznali oni koji nisu iz struke ili oni koji su iz struke, da bi otkrili i dobili još neke ideje za jedan od sljedećih i vrlo važnih koraka, a to je planiranje, odnosno programiranje i vašeg prostora i programa i ponude. Ono što ćemo još naučit ćemo planirati radna mjesta i zapošljavati. I nakon toga jako važne aktivnosti, znači i vašu odgovornost, kako uvesti djelatnika u posao, znači kako ga mentorirati, motivirati i kako naravno nagrađivati svoje djelatnike. Ono što je posao, odgovornost, ali isto tako što ćemo naučiti tijekom školovanja je kako organizirati rad u svome wellnessu i to ćemo sve poslove u wellnessu podijelit ćemo, ajmo reći, nekako u dvije osnovne skupine. Znači, prva skupina je rad i ono što je važno da napravite, da organizirate rad na prijemu ili na recepciji, a isto tako rad u pogonu, odnosno u procesu pružanja usluga. Tu organizaciju rada ćemo dokumentirati, naučit ćemo kako taj sustav dokumentirati, odnosno kako izraditi priručnik u kojem ćemo izraditi popis poslova, aktivnosti i isto tako protokole i procedure rada. Naravno, organizirati znači ujedno i znati kontrolirati, pa ćemo se i tome posvetiti kako voditelj ili poslovođa ili menadžer u wellnessu kontrolira provedbu svih planiranih poslova i zadataka. Učit ćemo kako upravljati prihodima i troškovima, zapravo o financijama, kako maksimalizirati prihode i minimalizirati troškove, ali ne, naravno nikada na račun kvalitete. Zatim ćemo učiti i naučiti naravno kako provesti nabavu i kontrolirati utrošak materijala. Onda ćemo učiti jedno važno područje kako promovirati usluge, posebnu pažnju, odnosno većina znanja i vještina koje ćete steći u svezi promocije tijekom školovanja je kako promovirati putem interneta i društvenih mreža. Naravno da ćemo učiti i steći neke od prodajnih vještina. Također u nastavnom planu, odnosno predmet učenja će biti i kako upravljati kvalitetom usluge, odnosno kako imati zadovoljnog klijenta. Naglašavam da ćemo također tijekom školovanja učiti i naučiti kako poslovati u skladu sa zakonskim propisima. Znači, nastavni plan je opširan, obuhvatan, sveobuhvatan, tako da ćemo sve poslove za koje ćete biti zaduženi i za koje ste odgovorni detaljno proći i ne samo kroz predavanja, nego i kroz vježbe i kroz praktičnu nastavu. Kad sam rekla da ćemo učiti o wellnessu kao životnom stilu, kao zapravo jednom pokretu ili filozofiji i načinu života, i onda o wellnessu kao proizvodu ili kao uslugi za tržište, i to tržište zdravlja, ljepote
i naravno o wellnessu u turizmu, jer wellness je, ajmo reći, formalno najzastupljeniji u tom sektoru turizma i u zdravstvenom, odnosno wellness turizmu. Kod planiranja wellnessa ili salona ili Beyond kozmetički ili salon za masažu, koristit ćemo razne predloške, također ćete za domaću zadaću, odnosno u obliku nekog seminarskog rada moći izabrati da isplanirate i prostorno i programski svoj wellness, opet sa nekakvim gotovim predlošcima, kako bi, ako krećete od početka, ono što sam rekla, otvarate svoje ili dolazite biti voditeljem u jedan wellness, bez obzira na postojeće stanje, mogli napraviti i korak više, bilo da inovirate svoju ponudu ili da predložite neke preinake u postojećem prostoru ili u programu. Kod programiranja wellnessa, osim prostora, zapravo programiranje ili wellness programi koje ste osmislili ili koje ste zamislili da su buduća ponuda vašeg centra, oni su uvijek i prije svega podloga za prostor. Ono što bi dobro bilo na taj način razmišljati je upravo zbog toga da ne biste došli u situaciju kao budući poduzetnici da najprije napravite, ja to volim slikovito reći, restoran bez pizza peći, a u cjeniku imate picu. Dakle, najprije software, odnosno najprije ćemo osmisliti, zamisliti i predložiti programe, a tek onda ćemo, ukoliko imamo arhitektu, dati projektne zadatke, odnosno opisati program koji želimo imati i ide tek onda nacrt i naravno gradnja. Kad pričamo o planiranju wellnessa i prostora i programa, ono na što je uvijek važno i dobro misliti je o ugođaju. Znači, kao što vjerovatno znate da je wellness i prostor i mjesto i program u kojem se prije svega treba ostvariti želja naših budućih klijenata, a to je da se dobro osjećaju, da se opuste. Jako važno je u prostoru i u programima ostaviti prostora i pripremiti se za taj dobar ugođaj. Znači, bilo da se radi o detaljima u prostoru, o bojama, o mirisima, o glazbi, u svakom slučaju ugođaj je važna sastavnica vašeg i svakog budućeg wellnessa, a isto tako je važan element na osnovu kojeg ćete dobiti bodove za kvalitetu vaše usluge i naravno zadovoljnog korisnika. Evo malo sličica iz wellnessa, znači to su, ajmo reći, neke prostorne cjeline na kojem se već prepoznaju programi, znači naša buduća ponuda, bilo da se radi o masaži, bilo da se radi o vodenom sadržaju, o uslugama, odnosno prostorima, uslugama za opuštanje, evo tu je jedna recepcija i naravno neki zdravi zalogaji. Znači ideje i puno ideja, puno gotovih predložaka, puno fotografija, puno seminarskih radova koji su naši dosadašnji polaznici završili vama na uvid. Znači, u svakom slučaju puno toga što dobivate tijekom školovanja u obliku, ja kažem uvijek, gotovih predložaka. Što se tiče same nastave, organizirali smo je na način da kroz 5 dvodnevnih modula imamo predavanja. Imat ćemo i vježbe, znači od predavanja, nakon predavanja u svakom području, bilo da se radi o nabavi, o financijama, o marketingu
Imamo predviđene i vježbe koje se održavaju recimo petkom neposredno prije predavanja ili po vašem izboru. Imat ćemo i provest ćemo i neka istraživanja koja će nam biti potrebna ne samo zbog realizacije nastave, nego i zbog ja kažem efikasnijeg učenja i što većeg i boljeg stjecanja vaših znanja. Sve to će voditi prema izradi jednog završnog rada koji će biti ujedno i tema završnog ispita. Znači, nakon odslušanih predavanja, provedenih istraživanja, pisanja seminarskih radova, jedan od tih seminarskih radova ćete izlagati pri polaganju završnog ispita, naravno ispuniti jedan test znanja. Znači, po završetku svih predavanja, vježbi, po položenom završnom ispitu, dobit ćete uvjerenje s pravom upisa u radnu knjižicu. Naš slogan je da učimo u realnom okruženju. Šta to znači? Znači, kako sam rekla na početku, učilište Lovran je osnovano nakon što smo kao tvrtka osnovali prvi wellness u Hrvatskoj. I naravno toga se nismo ni danas odrekli. U prostoru škole posluje i jedan medicinski wellness. Znači, svi naši predavači dolaze vam iz realnog okruženja. Zapravo svi oni predaju upravo ono što rade. Bilo da se radi o meni koja sam i ravnatelj, odnosno i voditelj wellnessa, o Marku Periću koji će vam jako na interesantan i vrlo praktičan način objasniti menadžment, isto tako vam pomoći da izradite poslovni plan. Inače je specijalista za malo poduzetništvo i profesor na fakultetu za turizam u Opatiji. Tu je Branimir Blajić, specijalista za ljudske potencijale, pa će upravo sve ono organizaciji rada što smo pričali, zapošljavanju, motiviranju, delegiranju i drugim vještinama vođenja, bit će vaš predavač. Ana Cucančić-Divljan, također ekonomista, knjigovođa koja će vam pomoći u području i financija i u području nabave i uglavnom jedan dio vježbi, praktične nastave ćete odraditi sa mnom. Tu je Irena Plantak i Katja Popić koje će vas učiti marketingu, odnosno promociji, bilo da se radi o tome kako osmisliti znači vaše cjenike, otvoriti Facebook stranice, pisati tekstove za web stranice, pokrenuti razne promotivne akcije, kako raditi objave, kako oglase osmisliti, pisati i izraditi newslettere. Uglavnom, posla je svakako puno. I ono što još možda mogu reći vezano za neke benefite školovanja kod nas, ukoliko ste se odlučili upisati ovaj program, znači postati wellness menadžer, možemo vam i pomoći u zapošljavanju i kako sam rekla u samozapošljavanju. Znači, što se tiče zapošljavanja, mogu vas uputiti već sad da pratite na stranicama učilište-lovran.hr jednu rubriku na naslovnoj stranici, a to su slobodna radna mjesta. Znači, kako postojimo već skoro 20 godina, tako nam se svake godine i to sve više obraćaju poslodavci, znači bilo da se radi o hotelima ili poduzetnicima koji imaju wellness centre, kozmetičke salone ili salone za masažu, tražeći djelatnike. Tako da svim našim završenim polaznicima mi po zaprimanju natječaja prosljeđujemo ih i predlažemo da se prijave za ta slobodna radna mjesta. Što se tiče samozapošljavanja, znači bilo da ćete u toku školovanja pokrenuti otvaranje obrta ili tvrtke u ovom području
ili kad završite školovanje. Tu smo uvijek da vam pomognemo pri pisanju poslovnog plana, pri povezivanju sa dobavljačima, bilo opreme koje vam je potrebna, proizvoda za rad, potrošnog materijala. Dakle, tu smo, krećemo 25. studenog, u petak popodne, kreće edukacija na programu usavršavanja za wellness menadžera. Možete se prijaviti putem naše web stranice učilište-lovran.hr ili nas možete nazvati. Tu smo, čekamo vas i radujemo se vašem i našem učenju i suradnji.